Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. Ekonomski učinci Erdoganova posjeta Bosni i Hercegovini u sjeni političkih neslaganja. Obilježena 26. obljetnica zločina nad sarajevskim civilima na Markalama. Mještani Željeznog polja prosvjedovali zbog sječe šume i nestašice vode. Sjedinjene Američke Države izvele napade na položaje ISIL-a u Afganistanu. Sumiraju se ekonomski i politički učinci posjeta predsjednika Turske Bosni i Hercegovini. Dogovoreni su trgovinski i investicijski koraci. Postavlja se pitanje je li posjet promijenio unutarnje odnose političara, ali jesu li ekonomski učinci ostali u sjeni političkih neslaganja. Analitičari se pitaju je li na pomolu deblokada institucija, dok opozicija u Republici Srpskoj najavljuje sastanak. Međunarodna zajednica, pogled na budućnost Bosne i Hercegovine, unutrašnji dogovor i dijalog, ali i blokade i shvatanje blokada na različit način. Dobro poznate BH javnosti su teme koje su obilježile obraćanje članova predsjedništva Bosne i Hercegovine nakon susreta sa predsjednikom Turske. Blokirati sve to što je usvojeno kao rješenje i ne poštovati to i tražiti nove razgovore i dogovore, to onda nije dijalog. Na kraju će se završiti nakon nekog vremena kojeg vidjet ćemo, ne ovisi to o meni pogotovo, niti u mojim rukama, završit će se konstatacijom da smo samo džaba gubili vrijeme i energiju. Politički aranžman mora da bude unutra ono što se mi dogovorimo. Dejtonski sporazum gotovo i ne postoji, jer je on uništen od strane intervencija međunarodne zajednice i u tom pogledu mislim da mi moramo doći do jednog novog dogovora koji može stabilizovati Bosnu u nekoliko narednih decenija. Dolazak člana predsjedništva na sastanak kao i ministara iz SNSD-a te Dodikova izjava da Dejton ne postoji izazvali su oštru reakciju opozicije u Republici Srpskoj. Zbog toga je opozicija najavila i sastanak u ponedjeljak. Plasiranje ove izjave sada u ovom trenutku nije slučajno i predstavlja jednu od najvećih prijetnji za Republiku Srpsku. Najava novog dogovora znači i najavu Dejtona 2, što je direktno igranje sa sudbinom Republike Srpske. Ključno pitanje je ko je izvukao benefite ove posjete. Po svemu sudeći, politički i ekonomski benefiti pripali su turskom predsjedniku, smatra Ranko Mavrak. Tako se pokazalo da s Erdoganom svi rado razgovaraju i svi ga u Bosni i Hercegovini slušaju, iako on nije ništa novo obećao. A vješto je, kaže Mavrak, izbjegao miješanje u unutrašnju politiku Bosne i Hercegovine. Situacija u Bosni i Hercegovini je dovoljno komplicirana da se on njome na pojavnoj razini ne treba baviti. Je li se on bavio time iza zatvorenih vrata sa članovima predsjedništva, to ne znamo, no ako se i bavio, to očevidno nije dalo neke spektakularne rezultate. Dok se sumiraju odjeci, jedno je sigurno, sastanak s Erdoganom nije pomirio ni promijenio ranije stavove članova predsjedništva. Međutim, proizveo je nagovještaje deblokade institucija, smatra Antić. Možemo govoriti o poništavanju te odluke Narodne skupštine Republike Srpske od strane Milorada Dodika, da je on stavio neki svoj interes i interes koji on ima sa Erdoganom ispred zaključaka koje je usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Njegova posjeta pokazuje zapravo da se u Bosni i Hercegovini sve apsolutno može riješiti i sve blokade se mogu riješiti uz samo malo volje i nekakve arbitraže sa strane. Je li to Erdoganova ili nečija druga? Ekonomski i politički efekti ovog sastanka sveli su se na ranije očekivano. Povećanje robne razmjene Bosne i Hercegovine i Turske na milijardu dolara i nastavak investicionih ulaganja, posebno na gradnju autoputa Sarajevo-Beograd. Domaći političari su još jednom pokazali da kada je riječ o financijama, u ovom slučaju projektima i investicijama, po svemu sudeći, blokade nema, poručuju analitičari. Oporbeni čelnici u Republici Srpskoj sastaće se u ponedjeljak u Banja Luci, javljaju mediji. Navodno će biti razmatrana novonastala situacija nakon izjava člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika koji je kazao kako Dejtonski sporazum ne postoji i kako on podupire teritorijalni integritet BiH. Sastanku bi trebali nazočiti predsjednici SDS-a, PDP-a i DNS-a te drugi oporbeni političari.
Bosna i Hercegovina može prevazići svoje probleme, poručio je predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan na Cetinju dan nakon što je bio u zvaničnom posjetu našoj zemlji. Tijekom prvog službenog posjeta Crnoj Gori Erdoğan se sastao sa predsjednikom Milom Đukanovićem. Erdoğan je istaknuo kako je potvrđena volja za nastavkom jačanja suradnje Turske i Crne Gore, koje imaju ozbiljan potencijal za razvoj ekonomske suradnje i obima trgovinske razmjene. Đukanović je izrazio zadovoljstvo turskim doprinosom europskoj i euroatlantskoj perspektivi regije Zapadnog Balkana. Mi imamo istorijsku odgovornost i obavezu ovdje, zato nastavljamo posjete balkanskim zemljama i zato ćemo ih i dalje nastaviti. Juče sam bio u Bosni i Hercegovini i razgovarao sa našim prijateljima tamo. Njihovo zajedništvo je za nas veoma važno. Vjerujem da Bosna i Hercegovina u jedinstvu i zajedništvu može prevazići svoje probleme. Turska odlično razumije deficit stabilnosti koji imamo na Zapadnom Balkanu i potrebu da taj deficit prevaziđemo kroz proces evropske i euroatlantske integracije. Zato Republika Turska snažno insistira na otvorenim vratima NATO-a i Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana. Novi specijalni izaslanik američkog predsjednika Josepha Bidena za Zapadni Balkan bit će diplomata Gabriel Escobar, sadašnji zamjenik veleposlanika Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. Kako mediji prenose, dobar je poznavatelj prilika na Balkanu i bio je veoma aktivan u razdoblju od 1998. do 2001. godine. Bio je šef ureda OHR-a u Banjoj Luci i šef ureda američkog konzulata u Banjoj Luci. Na funkciju bi trebao biti imenovan u rujnu, a nakon stupanja na dužnost krenut će u posjet zemljama Zapadnog Balkana. Zamijenit će Matthewa Palmera. Dva dana od napada ispred zračne luke u Kabulu, u kojem je ubijeno više od 170 ljudi, američka vojska je bespilotnom letjelicom uništila bazu ogranka takozvane Islamske države na istoku Afganistana. Ubijena su dva visoko rangirana člana ISIL-a, a jedan je ranjen, navodno zaduženi za napade ispred zračne luke. Sjedinjene Američke Države upozorile su na nove moguće napade. Za to vrijeme ubrzavaju se evakuacije pred istek krajnjeg roka 31. kolovoza, a većina zemalja već je potpuno povukla svoje vojnike. Približava se 31. avgust, krajnji rok za evakuaciju strane vojske, diplomata i civila iz Afganistana. Hiljade očajnih ljudi i dalje čeka ispred aerodroma u Kabulu, nadajući se da će biti primljeni na neki od posljednjih letova. Nekoliko dana prije isteka roka dogovorenog s Talibanima, većina država obustavila je evakuaciju civila poput Velike Britanije. Zapadne sile uvjeravaju da neće napustiti one koji se ne uspiju evakuisati do kraja mjeseca. Uradili smo sve što smo mogli pod ovakvim okolnostima. Mislim da smo prešli liniju između mogućeg i nemogućeg kako bismo sve izvukli. Nezadovoljan sam jer su neki ostali, ali mi ih nećemo napustiti. Otkako su Talibani 15. augusta zauzeli Kabul, više od 100.000 ljudi je evakuisano iz Afganistana. Među njima je i novinar Shabir, koji je utočište pronašao u Španiji. Proveli smo dane i noći ispred ulaza na aerodrom u Kabulu i to je bilo najgore iskustvo u životu. To nisam bio prisiljen raditi ni u najtežim danima u Afganistanu. Mnoge zemlje poput Njemačke, Španije, Francuske i Kanade završile su evakuaciju. Italija je evakuisala oko 5.000 Afganistanaca, što je najveći broj evakuacija jedne članice Evropske unije. Plan Australije je da prihvati oko 3.000 izbjeglica. Do sada je u Australiju došlo više od 1.000 ljudi. Očito, naš posao u Afganistanu nije završen. Nastavljamo podržavati one koje smo evakuisali Afganistana u Dubaju, a onda u Australiju. Naši napori su jasno usmjereni na preseljenje ovih ljudi u Australiju. U trenutku ubrzane evakuacije iz Kabula, Sjedinjene Američke Države, koje će očigledno posljednje napustiti zemlju, oštro su odgovorile na napad ispred aerodroma koji se dogodio u četvrtak, a za koji je odgovornost preuzeo ogranak takozvane Islamske države u Afganistanu. Američke vojne snage izvele su antiterorističku operaciju protiv planera ISIL-a. Vazdušni napad dogodio se u afganistanskoj provinciji Nangarhar. Prve indicije govore da smo ubili dvije mete ISIL-a, a jedna je ranjena. Nije nam poznato da je bilo civilnih žrtava.
Bijela kuća upozorava da će posljednji sati pred istek roka za povlačenje biti najopasniji do sada. Tim za nacionalnu sigurnost upozorio je predsjednika i potpredsjednika na vjerovatnost još jednog terorističkog napada u Kabulu, zbog čega se preduzimaju maksimalne zaštitne mjere na aerodromu u Kabulu i okolnim područjima. Neizvjesnost povećava i nejasna slika o kontroli aerodroma. Talibani kažu da su je preuzeli na određenim dijelovima, dok američke snage tvrde da je kontrola u njihovim rukama, uz upozorenje svojim državljanima da se ne približavaju kapijama. Na sarajevskim Markalama kod gradske tržnice obilježena je 26. obljetnica zločina nad građanima polaganjem cvijeća na mjestu stradanja. Granata je ispaljena iz pravca Trebevića sa položaja Vojske Republike Srpske 28. kolovoza 1995. godine ubila je 43 nevinih građana, a njih 84 teže i lakše ranila. Stradalim su počast odali članovi njihovih obitelji, građani, predstavnici udruga i vlasti. Za ratne zločine počinjene nad stanovnicima Sarajeva pravomoćno su osuđeni Stanislav Galić, Radomir Milošević, Radovan Karadžić i Ratko Mladić. Pa imao sam 15 godina, ja sam najmlađi preživjeli. Tu sam izgubio dvojicu drugova. Ja sam radio u tržnici, oni su došli da se pozdravimo, ja sam njih ispratio tu na vrata. I oni su izašli ispred vrata, ja sam ostao unutra, oba dvojica su poginuli. Eto, taj prizor, znači kad sam vidio, nikad to neću zaboraviti. Tada sam bila u vojnoj bolnici, kad je ovdje pala granata. To je toliko doveženih mrtvih u vojnoj bolnici, tada sam ja malo na kolica pa na prozor da vidim, hoćete vjerovati da je bez glave domčena djevojka koja je bila u crnim helankama. To ne mogu nikad zaboraviti. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrirano je 578 novih slučajeva koronavirusa, a testirana su 2542 uzorka. U Federaciji je 393 pozitivnih, u Republici Srpskoj 167, a u Brčko distriktu BiH 18 pozitivnih testova na COVID-19. Smrtnih slučajeva od posljedica koronavirusa nije bilo. Gluhim i nagluhim osobama maska tijekom pandemije predstavlja barijeru u komunikaciji te se nerijetko nađu u situaciji da ne mogu ostvariti potrebnu komunikaciju tijekom obavljanja svakodnevnih aktivnosti. O tome u priči Ani Samarčić. Osobe sa oštećenim sluhom svoju komunikaciju zasnivaju na vizuelnom. Zbog epidemioloških mjera i maski koje nosimo preko lica, njihova komunikacija je poprilično otežana, kao i funkcionisanje u svakodnevnom životu. Potvrđuje nam to Jasmina Hadži Hasanagić. Problemi, kaže, nastaju prilikom odlaska u apoteku, kod ljekara ili u poštu, gdje ljudi koji pružaju usluge nose maske na licu. Ja kad vidim masku, ja poludim, zato što meni to je sredstva komunikacije koje ne mogu da dobijem informacije koje meni trebaju. Evo sad iz apoteke treba da kupim lijek. Ja sam ga kupila, a ne znam kako da ga koristim. Jadranka Sidro sa nama dijeli iskustva posjete ljekaru kojem najčešće ide u pratnji tumača znakovnog jezika. I tu sam kao više promatračno između doktora i tumača. Obično treba direktno da se doktor obraća gluhoj osobi, a ne preko tumača. I stvarno meni kao gluhoj osobi i ostalim imamo baš problema što se tiče zdravstva. I evo sad kako najavljuju taj četvrti val, opet ćemo isto to doživjeti u tešku situaciju. Veći broj tumača znakovnog jezika znatno bi olakšao život ovom dijelu populacije, saglasni su udruženjima osoba sa oštećenim sluhom. Prema našem planu mi trebamo da imamo svim kantonama, da imamo tumača znakovnog jezika, ali nažalost mi još uvijek nemamo zakona upotrebe znakovnog jezika u federaciji. Velike migracije stanovništva u posljednjih 10 godina utjecale su na to da je mali broj ljudi poznavalaca znakovnog jezika ovdje ostao. Naši sagovornici skreću pažnju. Kada u razgovoru sa osobom sa oštećenjem sluha pokrijete usne te pokazujete samo znakove, to je isto kao da u komunikaciji riječima izostavljate sve samoglasnike. Za bolju komunikaciju, kažu oni, potrebno je samo malo više vremena i strpljenja.
Rješenje imovinsko-pravnih sporova pred sudovima u Bosni i Hercegovini nerijetko traje godinama. Dok se sudovi posljednjih godinu i pol dana pravdaju pandemijom, pravnici ističu kako je to praksa godinama. U cijeloj priči najviše trpe građani, o čemu govori naredna priča. Mirne Smemić nakon više od 25 godina rada u Italiji odlučio se za investiranje novca u proizvodni pogon u metalskom sektoru koji je, nakon prikupljanja potrebne dokumentacije, izgradio u Jelahu. Od 2016. godine ima neriješen imovinsko-pravni spor sa komšijom zbog čega ne može realizovati posao. Komšija mu je, kaže, osporio korištenje puta koji je prema kupoprodajnom ugovoru za zemljište, kako tvrdi, imao potpuno pravo i to u širini od 3 metra. Tužio sam ga 2016. godine, tu sam presudu dobio, sutradan nakon presude čovjek već počeo opet pratiti iste probleme. 2018. podnosimo drugu tužbu protiv njega i ta tužba stoji i dan danas u sudu u Tešnju. Još uvijek nije rješeno moje pitanje. Na naš upit o statusu predmeta iz općinskog suda u Tešnju su nam odgovorili da je postupajući sudija na odmoru i da će potpunu informaciju dostaviti naknadno, ko je u pravu, a ko ne, trebali su davno i konačno utvrditi nadležni državni organi, prije svega nadležni sud. Zbog očite tromosti cjelokupnog sistema, obje strane ovog spora tvrde da su u pravu, a investicija i stvaranje nove vrijednosti i dalje je na čekanju. Ovdje se dešava da bi država na svim nivoima vlasti, od lokalne pa kantonalne, morala imati više sluha da rokovi u kojima odlučuje i uvjeti pod kojima se nešto odobrava moraju biti rokovi koji mogu omogućiti svakom zainteresovanom potencijalnom kupcu, odnosno investitoru, ostvarenje tog njegovog cilja. Sudovi u Bosni i Hercegovini u posljednjih godinu i pol dana kao razlog odugovlačenja imovinsko-pravnih sporova navode pandemiju. Međutim, stručnjaci ističu da je to iskorišteno tek kao izgovor za neopravdano dugotrajanje rješenja imovinsko-pravnih sporova na sudovima u Bosni i Hercegovini. Jer su prvostepeni sudovi i ranije neopravdano dugotrajno vodili postupke, a u čemu postoje mnogobrojne presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da se radi o prekoračenju razumnog roka za suđenje. Naši sagovornici ističu da niko ne raspolaže sa tačnim podacima koji se odnose na prouzrokovanu materijalnu štetu strankama koju su uzrokovali dugi imovinsko-pravni procesi, ali ni to da je neki pojedinac ili sud kažnjen nakon brojnih presuda Ustavnog suda u kojima je presuđeno da se radi o prekoračenjima rokova suđenja. Mirnes s početka priče gubi, kako kaže, posljednje atome snage u borbi s vjetrenjačama sporog sistema i ne čudi se što ljudi žele otići iz zemlje. Prosvjedovali su mještani Željeznog polja. Prosvjednim okupljanjem željeli su, kažu, poslati poruku nadležnima kako neće dozvoliti nekontroliranu i za sigurnost nekoliko sela opasnu sječu šume privatnih tvrtki koje su dobile odobrenje za izvoz drveta s tog područja. Ono što ih posebice zabrinjava jeste sječa u području vodozaštitne zone, zbog čega je posljednjih 7 dana nekoliko sela Željeznog polja ostalo bez pitke vode jer je voda zamućena. Mještani navode i to kako se privatne tvrtke ne pridržavaju doznačenih projekata. Traže žuran izlazak nadležnih kantonalnih inspektora na teren. Prosvjede će nastaviti i u narednim danima, odnosno, kako navode, sve do prestanka sječe šume na području Željeznog polja. Naš je samo jedan jediti zahtjev. Stop sječi šume, znači nema više, znači ništa više, znači nula i to će biti tako Bog da. Mi ćemo iznajmiti mašinu, iskopat ćemo gore u ribljoj glavi, nema više. I ono što su isjekli, nema vožnje. I kraj priče. Mi ćemo danonočno ovdje biti, ja sam spreman da šatore razapnemo i ovdje ćemo to raditi. Tu drugi nema. Iz kruga tvornice kemijske industrije u zapadnom dijelu grada Tuzle ovih dana uklanja se opasni otpad zaostao iz procesa proizvodnje u postratnom razdoblju. Preciznije, radi se o otpadu nastalom u prvom desetljeću ovog stoljeća u vrijeme kada je vlasništvo nad tvornicama HAK-1 i HAK-2 preuzela poljska tvrtka Organika. Ova tvrtka je nedavno izdvojila 250.000 konvertibilnih maraka kako bi ovaj otpad bio propisno uklonjen. Organika, koja je vlasnik parcele na kojoj su sada samo ruševine objekata nekadašnjeg hemijskog kompleksa,
izdvojila je 250.000 maraka za uklanjanje 150 tona opasnog otpada. Sredstva su izdvojena nakon što je kantonalno ministarstvo zaštite okoliša krajem jula ove godine poslalo organike izvještaje o vrsti i količini opasnog otpada zaostalog nakon gašenja proizvodnje u ovoj fabrici. Ovih dana uklanja se i odvozi otpad u evropske zemlje. To je otpad koji je ostao iz procesa proizvodnje sirovine koji ima istekao rok, uglavnom su to polioli, adipinska kiselina, filterce ili tako te neke hemijske tvari koje nisu toliko opasne, ali bog zato što su hemijski smatraju se opasnim otpadom. Sljedeća faza uklanjanja otpada koju treba realizovati organika je čišćenje rezervoara u kojima se pretpostavlja da ima opasnog otpada poput propilenoksida i hlora. I ono što je treći korak je da smo aplicirali na sredstva okolinske agencije UNEP sa sjedištem u Beču u kojem ćemo pokušati da dobijemo sredstva za ispitivanje terena oko elektrolize i da ustanovimo eventualno sadržaj žive u dubljim slojima tla, što bi potencijalno moglo predstavljati veliki problem, a firma Organika nije dužna da to uradi iz prostog razloga što oni, otkako su otkupili firmu, oni nikad se nisu bavili, znači nisu radili elektrolizu i oni su uvozili hlor. Tokom iskopavanja terena u krugu hemijskih fabrika u maju ove godine, utvrđeno je da je na nepropisan način deponovano između 1370 i 1750 tona kruksa, koji se zbog visoke koncentracije hlora mora uništiti negdje u inostranstvu, a zašto će biti potrebno oko 4,5 miliona maraka. Sada predstoji izrada studije utjecaja na okoliš terena na kojem je deponovan kruks, kako bi potom vlada Turskog kantona u saradnji sa federalnom vladom i federalnim fondom za zaštitu okoliša aplicirali za dobijanje sredstava kod međunarodnih organizacija. Ekstremno visoke temperature zraka pogodovale su vinogradarima u Hercegovini. Na početku godine je bilo dovoljno padalina, a tijekom ljeta sunčanih dana, pa tako očekuju iznimno dobru berbu. Sa vinogradarima prethodnih sunčanih dana je razgovarao Nebojša Kolak. I dok se mnogi žale na ove visoke temperature vazduha, ovo vinogradarima itekako prija. Velike vrućine povećavaju šećer u grožđu, što znači da će vinogradari imati dobru berbu. Nadamo se da ove godine do kraja vinogradarske sezone neće biti nekih ekstremnih vremenskih dešavanja. Ostalo je još 20 dana do početka berbe u vinogradima. Vremenske prilike u proteklih 8 mjeseci vinogradarima su išle na ruku, pa očekuju dobru berbu i kvalitetna vina. Imali smo jako dobru zimu, znači bilo je dovoljno i padavina u tom periodu, onda je vegetacija lijepo krenula, sa ovom velikom sušom se polako nakuplja i šećer u grožđu, naravno imamo mogućnost navodnjavanja kap po kap, tako da loza ne palti i imamo stvarno za sada fantastične rezultate. Vinova loza je u proteklom periodu u potpunosti zaštićena hemijskim sredstvima. Sada je vrijeme kada se loza čisti od zaštite, a grožđe u potpunosti sazrijeva za berbu. Ovogodišnja sezona je odlična, što se tiče grožđa, super je. Završili smo ovih dana zadnju zaštitu, već je počelo da šara, imamo znači vrijeme naklonjeno, bez padavina, tako da će biti dobra godina. Zbog izuzetno povoljne godine vinogradari su koristili duplo manje zaštite za vinovu lozu. To dodatno čini kako samu biljku, tako i list još boljim i spremnim za nakupljanje šećera i proces fotosinteze. Pažnja se u posljednje vrijeme sve više posvećuje autohtonoj vrsti loze žilavka. Moji utisci o žilavci su fenomenalni i usuđujem se reći i bit ću toliko slobodan utvrditi da je žilavka vjerojatno najbolja bijela sorta na prostorima svih država proisteklih iz bivše Jugoslavije. Prema dosadašnjim procjenama vinogradara, rod grožđa bit će veći za 25% u odnosu na prethodnu godinu. Nakon slika sunčanog vremena u Hercegovini danas bilježimo potpuno drugačije vremenske prilike. Olujno nevrijeme praćeno jakom kišom i grbljavinom oko popodnevnih sati zahvatilo je Trebinje. Vjetar je lomio grane drveća, a promet je bio paraliziran. Prema izvješćima, za samo 15 minuta palo je 45 litara kiše po četvornom metru, a udari vjetra bili su i do 100 km/h.
Mostar je u protekla tri dana bio domaćin najboljim skakačima i skakačicama svijeta koji su se natjecali u okviru prestižnog Red Bull Cliff Diving svjetskog prvenstva. Nakon što se u prvoj seriji skakalo izravno s luka Starog Mosta, u naredne dvije serije kao i današnjoj finalnoj, natjecatelji su u muškoj konkurenciji izvodili spektakularne skokove sa 27 metara visoke platforme postavljene iznad Starog Mosta, dok su natjecateljice skakale s visine od 21 metra. Pobjede su na kraju ostvarili Australka Ifland u ženskoj, odnosno Francuz Hunt u muškoj konkurenciji. Ovo je već šesta godina kako se Mostar nalazi među gradovima domaćinima Red Bull Cliff Diving svjetskog prvenstva, koje putem medija prati veliki broj ljudi diljem svijeta. Nikad ne znam što bih očekivao od skokova u Mostaru. Ljestvica je uvijek visoka, ostajem ustrajan i uspio sam. Bez sumnje, posljednja runda je bila veoma zahtjevna. Vidio sam rezultate i ostao sam oduševljen. Bilo je posebno jer je ovo moja 10. pobjeda zaredom. Pogotovo ovdje u Mostaru je posebno pobjediti. Ranije sam govorila da sa 10. pobjedom pritisak se smanjuje i sada baš uživam. I toliko u Dnevniku 3. Hvala što ste bili s nama i ugodno večer.